Draga braća i sestre i dragi prijatelji, dobrodošli svi na našu današnju biblijsku propovijed. Mi ćemo nastaviti dalje sa našim proučavanjem teme Velika oluja koja se približava. Ovo je četvrti dio. Vjerovanje pastora Rasela bilo je da će socijalizam biti druga faza nevolje. I ja mislim da mnogi istraživači Biblije su nekako promašili tu poentu. Naime, promašili su tu miroljubivu revoluciju, taj socijalizam o kojem je pastor govorio toliko često. Na nekim mjestima je rekao ovako, citirat ću ga: rat, revolucija i anarhija. A na drugim mjestima je rekao, opet ga citiram, rat, socijalizam i anarhija. Drugim riječima, socijalizam je sinonim za potres ili revoluciju. Obično kada razmišljamo o revoluciji, nekako odmah pomislimo na nasilje, ali to, gledajte, ne mora nužno biti tako. To niti nije temeljna misao riječi revolucija. Revolucija jednostavno znači preokrenuti, promjena. Recimo, kotači se okreću, je li tako? To ne znači da zupci ispadaju. Recimo, ti i ja možemo neku stvar premjestiti sa vrha na dno. To je revolucija, to je promjena. A nužno ne podrazumijeva nikakvo nasilje, je li tako? Bez daljnjega, bilo je također brojnih i nasilnih revolucija u tom razdoblju, mislim na razdoblje od 1914. posebice, recimo, 1917. kada je izbila bolševička revolucija. Htio bih ovdje vam pročitati neke izvatke, znači iz nekih dijela pastora Rasela. Ima ih dosta, ali evo ja sam izdvojio samo neke. Prvi izvadak kojeg bih vam čitao je iz četvrtog sveska studija Svetog pisma, knjiga poznata pod nazivom Bitka od Harmagedona. I tu na stranici 486. nalazimo taj izvadak. Pa vas molim da pažljivo poslušate pastorove misli na tu temu o socijalizmu. On kaže: mi imamo razloga za vjerovati da će socijalizam napraviti veliki napredak tijekom sljedećih nekoliko godina. Ali često to neće mudro ili umjereno napredovati. Uspjeh će opiti neke od njegovih zagovornika i neuspjeh će druge učiniti očajnima. I kao rezultat, nestrpljivost će voditi u nesreću. Dalje kaže, na toj istoj stranici, 486. u tom prvom odlomku, vladari, kapitalisti i svećenstvo, uz nekoliko izuzetaka,
iskoristit će prve krajnosti socijalizma kako bi ga napali i bacili ljagu na njega i privremeno ga prigušili. Ohrabrujući sami sebe sa argumentima koje će im sugerirati samo interes i strah. Ja bih htio ovom prilikom samo skrenuti pažnju na činjenicu da on ne kaže da ljudi se suprotstavljaju tim promjenama samo isključivo iz svog interesa, nego premda to jeste veliki dio toga, nego tu je također, kako je pastor spomenuo, prisutan i strah. Strah da bi cijeli način života mogao biti uništen, posebice religija, ako bi svijet otišao u komunizam. Stoga postoji temelj za pravi strah i pastor je uvijek prepoznavao te različite elemente i motive. Dalje, u trećem odlomku na toj stranici kaže: kao što je nagoviješteno, pokret će biti slomljen pod udruženom moći crkve, države i kapitala i kasnije voditi do velike eksplozije anarhije u kojoj će, kao što je naznačeno u Svetom pismu, sve sadašnje institucije biti uništene, vrijeme nevolje kakvo nije bilo od postanka svijeta. Zapazite, u ovom izvatku on kaže da, znači, socijalizam će pasti. Biti će, kaže, slomljen. Dakle, reforme po tim pitanjima će biti onemogućene i rezultat će biti što? Kaže, velika eksplozija anarhije. Dakle, vidite, postojaće vremensko razdoblje između revolucije i anarhije. I tijekom anarhije će sve sadašnje institucije biti uništene. Socijalisti ne žele uništiti sistem. Oni ga žele reformirati, modificirati ga. Sljedeći izvadak je isto iz četvrtog sveska, studija Svetog pisma, znači knjiga Bitka od Harmagdana, i to je iz uvoda u, dakle, tu knjigu. To je predgovor autora iz 1910. godine. I on kaže ovako: mase će tražiti olakšanje kroz glasovanje i mirnu preraspodjelu zemljinih resursa za otklanjanje zla. Zlo je korupcija u vladavini. Za otklanjanje zla, za stavljanje monopola i robe i potrošnog materijala prirode u ruke naroda za javno dobro. Kriza će biti dosegnuta kada će do tada podržavatelji zakona postati prekršitelji zakona. I oni koji se opiru volji većine izraženoj glasovanjem. Strah od budućnosti će natjerati dobronamjerne mase u očaj i uslijedit će anarhija kada socijalizam ne uspije. E sad, ko su ti tu spomenuti podržavatelji zakona?
U vreme kada je ovo bilo pisano, dakle 1910. godine, zakoni su bili pravljeni uglavnom da štite prava imovine onih gornjih klasa, znači kapitalista. Jel? Oni znači, su bili utjecajni, imali su vlast u rukama i naravno pravili zakone koji su štitili njihove interese. No, sada su se zakoni promijenili. Mi imamo zakone koji štite ljudska prava, zar ne? Dakle, veći je naglasak na to nego na pravima za imovinu. Jel? Znači, mi vidimo promjenu, vidite, mi vidimo promjenu, to je socijalizam, mi vidimo promjenu u naglasku tijekom nemira. Oni često zaboravljaju dakle, tu štetu u vezi imovine, jer nekako uvijek u tim nemirima imovina strada, jel? Samo nemojte nikoga ubiti. Jel? Stoga mi imamo dakle, sada vidite, zakone koji koriste masama, onima koji nemaju, ne više onim gornjim klasama, jel? Kao što je to bilo recimo kada je ovaj predgovor bio pisan 1910. Znači promjena se očito desila, to je ta revolucija, vidite. Jel? I pastor vidite kaže ovdje da će kriza biti dosegnuta kada će, kaže, do tada podržavatelji zakona, to su te privilegirane klase, jel? Oni na vlasti, vladini službenici, imenovani da podržavaju zakon, volju naroda, kaže, kada će oni postati prekršitelji zakona. Korupcija. Korupcija koja nas vidimo sve više i više. I kaže, oni koji se opiru volji većine izraženoj glasovanjem, vidite, oni nastoje staviti po strani te zakone, liberalne zakone, civilna prava i stvari te prirode, jel? Na ovaj ili onaj način. I tu je zapravo taj trenutak gdje se mi približavamo toj opasnosti. Na jednom drugom mjestu pastor to naziva sjedenjem na ispušnom ventilu. Ako to radiš, a bez da smanjiš, čak ugasiš vrućinu, znaš što će se desiti. Evo vi koji ste ženskog spola, naše sestre, na primjer, one znaju šta to znači kad se nešto kuha. Jel? I ako onda znači se stavi poklopac, jel, i do čega može doći onda, jel, ako se ne smanjuje temperatura, a voda vrija, ti staviš poklopac i ne daš, može doći, dakle, do jednog snažnog pritiska i izbijanja van. Dakle, oni, vidite, oni ne smanjuju vrućinu, nego oni počinju sjediti na tom ispušnom, da kažem, sigurnosnom ventilu. Zapazite, ovdje u ovom citatu kojeg smo čitali, uslijedit će anarhija kada socijalizam ne uspije. To je, vidite, redoslijed događaja. Socijalizam će u velikoj mjeri biti isproban, no neće uspjeti, biti će sabotiran, ometan, frustriran i rezultat će biti nasilna revolucija, uništenje, anarhija. Imamo i još neke druge isto izvatke iz raznih stražarskih kula koje je pastor Russell napisao. I vjerujem da nam ti izvaci će dati u najboljem smislu riječi jedan
pregled toga kako će se ta nevolja razvijati, vrijeme nevolje. U jednoj, dakle, od Kula on kaže ovako, tada će se tada će socijalizam masama izgledati kao jedini miroljubivi način. I zanimljivo je da je u tom tekstu, u toj Kuli, su te riječi jedini miroljubivi način, da su to, te riječi bile napisane kurzivom. Znači, pastor naglašava činjenicu, da po njegovom mišljenju, jel, će to biti miroljubivi pokret, vidite, za stjecanje društvene i financijske jednakosti, znači preraspodjelu bogatstva. Tada, kaže, će se socijalizam raširiti poput požara. Ali on kaže, socijalizam će pasti. Zato što će, kaže, novac, odnosno kapitalizam, i mozgovi surađivati protiv njega iz sebičnosti i straha. Tada poludjeli zbog svog neuspjeha, socijalisti će se pretvoriti u anarhiste. Tu možemo dodati da mi već to počinjemo vidjeti. I mi već vidimo kako se to polako ta stvar događa po svuda oko nas. Samo pratite, dakle, vijesti, budimo budni, pratimo zbivanja i vidimo kako se to što je pastor govorio stvarno događa. I naravno, izravni rezultati će biti ono što je on rekao, vrijeme nevolje, što je prorečeno u Bibliji na kraju krajeva, jel? U Danielu 12.1, jel? I Mateju 24, 21, 22. Vrijeme nevolje kakve nije bilo, od kako je naroda. Naravno da socijalizam nije rješenje. Ovom prilikom želimo reći da niti ja, niti bilo tko od nas, niti pastor Russell, niti istraživač Biblije kao pokret, ne zagovaramo socijalizam. Samo znači, uspoređujemo ta zbivanja sa, dakle, biblijskim proročanstvom. Mi pokušavamo dokučiti gdje smo u struji vremena, što se zapravo oko nas događa, koliko je blizu uspostava Božjeg kraljevstva. To je naš cilj. Dakle, iz tog razloga mi, znači, ovoga, to ističemo. Zanimljivo, 1915. godine pastor je tvrdio da su oni tada doživljavali prvu od četiri manifestacije u kojima se, znači, gospodin ima otkriti čovječanstvu. Mi smo, dakle, to već spominjali u našim prethodnim propovjedima, tu prvu fazu nevolje, dakle, prema prvoj kraljevima 19. poglavlje 11. redak, taj silan i snažan vjetar koji je parao gore i lomio stijene. Dakle, pastor 1915. godine ne kaže da oni su tada već počeli doživljavati tu, znači, prvu od četiri manifestacije, taj vjetar. I on kaže dalje u jednoj od Kula, ali idući korak biti će socijalizam. To je taj potres. Kaže, idući korak biti će socijalizam, odnosno kaže pokušani socijalizam, isprobani socijalizam među narodom. I kaže, tada treći korak, anarhija će postupno nastupiti. Dakle, vidite, neki od miroljubivih elemenata društva, znači onih koji su, da kažemo, poslušni zakonu, ti elementi će pokušati kroz moć glasovanja tu društvenu revoluciju. Dakle, kao što mi vidimo očito po svuda oko nas danas, ljudi to pokušavaju, jel? Postići kroz glasovanje tu promjenu. Međutim, dakle, ta revolucija će biti ometana od
onih elemenata društva koji su naravno protiv toga, jel? Posebice kapitalizam. Dakle, on će razljutiti neke od elemenata tog pokreta, dakle mislimo na socijalizam, i razjarit će ih tako da onda ovi krenu u nasilje. Jel? I to će biti prekretnica u stvari te miroljubive revolucije u nasilnu revoluciju. Naravno, za sav gospodinov posvećeni narod je jako važno da se mi ne miješamo u te stvari, da ne budemo uključeni u to. No ipak mi smo svjesni onoga što se događa. Stoga dakle nismo iznenađeni obratom događaja koji se sada zbiva oko nas. Imajmo na umu, premda mi jesmo u svijetu, mi nismo od svijeta. Isto kao smo znači onda upozoreni u Božjoj riječi Bibliji da znači se ne petljamo u stvari ljudi. I to je na jedan prekrasan način, već to sada u nastavku prikazano u Bibliji. Evo, otvorimo, ja vas molim, 10. poglavlje Otkrivenja. Dakle, 10. poglavlje Otkrivenja. I tu čitamo retke od 1 do 4. Dakle, Otkrivenje, 10. poglavlje, reci 1 do 4. I vidio sam jednog drugog moćnog anđela, kako silazi s neba, zaogrnut oblakom i s dugom na glavi, i lice mu je bilo kao sunce, a noge mu kao stupovi ognjeni. U svojoj ruci imao knjižicu otvorenu i stavio je svoju desnu nogu na more, a lijevu na zemlju. Pa je povikao snažnim glasom kao lav kad riče. I kad je povikao, 7 gromova je progovorilo svojim glasovima. I kad je 7 gromova progovorilo svojim glasovima, htio sam pisati. I čuo sam glas s neba, što mi govori zapečati ono što su progovorili 7 gromova i nemoj to zapisivati. Apostol Ivan, mi to znamo iz našeg proučavanja Biblije, predstavlja klasu, to je klasa Ivana, crkva. Jel? Dakle, vidite, on je se spremao da piše, da zapiše dio toga, dakle, iskustva crkve, onog što je, znači, čuo. Čuo je grmljavinu, ali glas sa neba, nebo predstavlja duhovni aspekt društva, moguće neke mudre kršćane, koji nam kažu zapečati ono što su progovorili 7 gromova i nemoj to zapisivati. Misao je da, premda je znači knjižica sada otvorena, i druge stvari se također otvaraju, ali te druge stvari koje se otvaraju nisu za crkvu. Mala ta knjiga ili ta knjižica o kojoj se ovdje govori, ona je za crkvu. Dakle, vidite, drugim riječima, crkva, klasa Ivana, bi trebala onda stajati po strani, biti neutralnima, znači odvojeni od tih sukoba, kontroverzi, teorija i eksperimenata čovječanstva, svega toga što oni sada eksperimentiraju. Tih 7 gromova ili kontroverzi jesu, ja ću ih navesti redom, svih 7. Znači, od toga to nije za crkvu. Od toga se trebamo držati po strani, jel? Na sigurnoj udaljenosti. Prvo, političke kontroverze, drugo, ekonomske, treće, vojne, četvrto, znanstvene, peto, društvene, šesto, moralne,
i sedme religiozne. I oni koji su uključeni u te kontroverze, dakle, smo bili malo prije, će, dakle, uskoro eruptirati u nasilje. Desit će se erupcija nasilja među njima, što vodi prema otkrivenju 1618 do velikog potresa s kojim će biti okončano ovo sadašnje uređenje. U jednoj od kula Batrasel kaže: postoje mnoge druge bitke koje su sada u tijeku, osim naše bitke, misli na nas kao kršćane. I kaže, mnoge druge vojske koje se bore na sve strane, kaže on, ali naša je drugačija od svih njih. Kaže, mi bi mogli biti zainteresirani za neke od tih bitki više nego za druge. Neke od njih bi nam se mogle činiti privlačnima i bližima od drugih, jer se možda vode baš po pitanjima koja su u skladu sa dobrom borbom koju mi vodimo. I do te mjere mi možemo u srcu suosjećati sa njima, ali mi ne možemo, i to naglašavamo, ne možemo dalje od toga. Znači, mi ne možemo činiti više od toga. Jer, dakle, mi smo se zavjetovali na vjernost našem zaručniku. Naša bitka je za nas najvažnija. Neka svijet vodi svoju bitku, mi vodimo svoju, ona je za nas najvažnija. Znači, mi smo sklopili savez sa Bogom, mi smo se zavjetovali, dakle, i mi smo njemu dali svaki naš trenutak vremena, svaki naš talent. To on kaže u toj kuli. E sad, što reći o trećoj fazi nevolje koja prethodi uspostavi Gospodinovog kraljevstva? O vatri, da li mi vidimo bilo kakve dokaze o toj vatri, trećoj fazi nevolje? Kada se protesti i revolucije pretvore u nasilje, posebno znači nasilnima, oni su iskre. Samo se što su iskre, jel? Koje će na koncu zapaliti vatru. I premda mi smo vidjeli neke od tih iskri nedavno, vjerujem da ste svi pratili zbivanja u Francuskoj, vidjeli ste one žute prsluke, jel? I kako te pokret je prisutan i sve više rašireniji. Čak i kod nas u Hrvatskoj smo imali isto neke primjere, dakle, sve više i više, znate, također, vidite sad što se događa u Sjedinjenim Američkim Državama, pa vidite isto tamo takozvano arapsko proljeće, pa vidite događaje u Južnoj Americi. Znači, mi vidimo te iskre, no ipak se prema onome što mi očekujemo, treba desiti jedna naročita iskra, jedna posebna iskra koja će zapaliti svijet. Ona čeka svoje određeno vrijeme. Mi znamo da dakle, crkva se još uvijek sakuplja, malo stado se još uvijek sakuplja, dakle prepečenje malo stada još uvijek nije gotovo. Tek kad se to znači završi, onda će biti oslobođena četiri vjetra. O tome smo govorili u jednoj od prethodnih propovjedi. Iduće ćemo nedelje imati dakle, dalju propovjedu koju ćemo se baviti sa tom temom, dakle, te treće faze. Zato da vam želim Boži blagoslov svima. Amen.